Dobro večer, dragi gledatelji. Profesor Igor Jukić, moj večerašnji gost. Biće vam samo razumljivo čim počnemo govoriti o sportu. Vi ste naravno profesor na Kineziološkom fakultetu, tako? Tako je, da. Ali ste poznati i kao trener Olića, raznih velikih sportskih klubova. Sve ćemo mi to predstaviti tijekom emisije. No, da vas pitam, evo, dan kasnije, nakon prospavane noći, kako ste doživjeli jučerašnji nebes? Ja sam izgubio sve živce, priznajem. Emotivno, kao i svaki put kad odemo tako daleko u utakmici, jednoj utakmici, dakle, produžeci, sve se nadaš da će to krenuti, da ćemo zabiti, da ćemo to riješiti prije. I onda počnu oni fleševi iz Rusije. Međutim, kad počnu fleševi iz Rusije, onda to uglavnom ide u optimističnom smjeru. Da, ja ne znam zašto, čim dođe do penala, zašto protivnički timovi ne napuste teren i uštede tih pola sata. U svakom slučaju čestitamo našim dečkima i tako je. Želimo im da ostanu do kraja. Kad smo već kod tih naših talenata, poopćimo to. Vi ste, dakle, radili u velikim klubovima, radili ste sa velikim igračima, profesor ste toga. U čemu je stvar da na ovako malom prostoru, dakle, sa tako malo ljudi, ima toliko puno sportskog talenta? Kroz svoju privilegiju da putujem po svijetu, rijetko se dogodi da ne čujem ovo pitanje, bez obzira je li riječ o konferencijama, je li riječ o klubovima ili nekakvim neformalnim razgovorima. I nije jednostavno odgovoriti, moguće je kazati više razloga. Ipak ja bih to pojednostavio. S obzirom da kod nas oni demografski, geografski i ekonomski faktori sasvim sigurno nisu presudni, mi se ipak pouzdajemo uz naporan rad, talentirane igrače, sportaše, talentirane stručnjake i znanje. Znanje je naša udarna igla, udarna snaga. I to je nešto što ljudima, kad gledaju ovakve utakmice, nije potpuno jasno, ali samo kad se zamislimo što stoji iza ovog stožera, pored Dalića, evo samo jedan primjer, naravno, pored Dalića, tri bivša vrhunska igrača koji se pretvaraju u vrhunske trenere, dva vrhunska sportska znanstvenika, Milanović i Dadić, liječnički tim, fizioterapeuti, analitičari, onda se tek može govoriti zašto taj takav događaj nije slučajan. Inače se za hrvatski sport vrlo često dade čuti, pogotovo kod nas, kako je tuđa trava uvijek zelenija. Može se čuti da je to sve stvar slučaja, da su to pojedinačni projekti, obiteljski, pogotovo u individualnim sportovima. Tako je. Međutim, kada se malo bolje zamislimo i kada pogledamo podatke, ajmo o nekim podacima. Evo nekih iz posljednjih deseta godina. Ja bih uzeo zadnje dvije olimpijske igre, dakle to su Rio i Tokio. Mi smo, govoreći u odnosima sa populacijom, u odnosu na populaciju, i u odnosu na GDP, uvijek među prvih 10 ili najdalje 15. Pazite, riječ je o 214 zemalja koje su u konkurenciji. Mi smo u samom vrhu. I onda se s pravom pitamo i mi, koji smo dio tog sustava, ali i ljudi, pa u čemu je kvaka? Jesu li samo talenti, talentirani sportaši? Ja bih još jednom napomenuo znanje u koje se puno ulaže, posebno u Hrvatskoj. Tri kineziološka fakulteta, još puno drugih institucija školuju i usavršavaju te trenere. Osim toga, treneri imaju kulturu i mindset usavršavanja i želje za novim spoznajama. Oni najbolji treneri traže najviše, traže još, traže stalno. I sad kad govorimo o talentima, to je također jedna vrlo bitna stvar. Proveo sam 2 godine u Španjolskoj. I pazite koja je razlika. U Španjolskoj, kada se na kup stavi sav onaj potencijal talenta koji oni imaju, a talentirana su također nacija, njihov sustav rada ne mora biti toliko precizan. Ne moraju kao mi, kao malo vode na dlanu, držati te talente. Jer i ono što propuste, to će kupiti jer imaju dovoljno novaca. Kod nas u bilo kojem sportu je riječ. Svakom talentu se pristupa detaljno kao zadnjem, kao zadnjoj mogućnosti. I kad ispraznimo sve mogućnosti da tog talenta izvedemo na pravi put, tada se zapravo okrećemo tek drugome. Ta jedna sila prilike zapravo nas vodi prema putu znanja, prema vjeri u znanje,
prema napornom radu, onaj čuveni hard smart approach. Kako to objašnjavate da ne samo stvar nemara medija ili toga da naravno da ti ljudi su zvijezde pa onda su reflektori upereni na njih, ali da mi rijetko kada, znate, čujemo ovako u štoriju o znanju. Trebalo je recimo jako dugo da se netko dosjeti da recimo za braće Sinković također i iz naših veslača postoji ta pamet, to znanje, nekakav trener. Dakle, netko ko je tu cijeli život gotovo. I ne samo za njih. Ja bih tako mogao od sporta do sporta. Naravno, imamo mi velike figure, Novosel, da ne govorim, Čiro, tako dalje, sad Dalić, ne moram spominjati da se pretvori u kult. Ali iz ove vaše priče ispada, ona je notorna, ne, da postoji cijeli jedan pogon, ne samo treneri, spomenuli ste, dakle, i medicinski tim i tako dalje, tako dalje. Kako to s jedne strane da se o tome manje zna, a sa druge, kazali ste da je to pogon koji je pod paskom, koji je financiran, koji nema s tim problema, dočim se često puta u nas, znate, nariče plače, ah, mi nemamo dovoljno sredstava kao ovo, ne znam, ovaj, druge zemlje, pa onda ne možemo mi biti toliko konkurentni. I onda se svede na to, Janicu Ivicu je napravio, tata je reto ovoga, nema tu sistema u sportu, Sinkovići su, evo, ovdje ih imamo, ne, presedan, Dražan je sam bacao loptu prije i posle, i tako dalje, znate te argumente. Ali niko ne govori o sustavnosti. Kako to? Razlog je vrlo jednostavan. Konačni ishod se vidi na natjecanju. Taj rezultatski ishod, rezultatsko, vrhunsko ostvarenje, uglavnom ode u medije i gdje se to vrlo često promatra površno, ali prilagođeno normalnom gledatelju, prosječnom gledatelju. I prosječnog gledatelja vjerojatno niti ne zanima što se nalazi, koliko teškog, dugoročnog, sustavnog rada se nalazi iza svakog tog sustava, iza svakog tog sportaša, iza svake te ekipe. Mi govorimo zapravo o jednom trokutu, vječiti trokut koji je jedan od mojih mentora, Joško Vlašić, rekao talent, znanje, uvjeti. Kako u ovom dijelu uvjeta mi zapravo ne konkuriramo u pravom smislu riječi, iako moramo kazati da se u posljednjih nekoliko godina, rekao bih desetak, popravljaju uvjeti kad je državna skrb u pitanju prema sportu. Međutim, još uvijek smo daleko i ne možemo u tom segmentu konkurirati drugima. U čemu možemo konkurirati? Još jednom, talentirani stručnjaci, talentirani sportaši i znanje i sustavi koji su oko njih vezani, koji naprosto traju. Jer ako ne traju, s obzirom da u sportu ne može se ništa dogoditi preko noći, takvi sustavi su utemeljeni na tom znanju. I još nešto jako važno. Kada bi govorili o našim individualnim sportovima, ljudi uglavnom ne znaju što se dešava, ispričat ću se onima koje ne spomenem, što se događa u jednom tekvando klubu Marijan. To je svjetsko čudo. U jednoj Mladosti veslačkom klubu, u jedriličarskom klubu Mornar, u jednom Osijek Žitu, dakle sustavu koji je izgradio sjajne uvjete i ima vrhunski rad. I sad bih mogao tako nastaviti jako daleko. Ili, evo, jedan nogomet. A kad bi neko rekao da nema sustava u hrvatskom sportu. Zamislite, za Zorislavu Srebriću kažete hrvatski nogomet se ne temelji na dobrom sustavu. Pa u Rusiji samo Rakitić od te ekipe, od tog rostera, nije igrao hrvatsku nogometnu ligu, a i on je prošao sve selekcije. Tako se događa i sada. Te klince je netko izabrao, te klince je netko trenirao, to Gvardiola je netko trenirao u tom Dinamu koji je svjetsko čudo. Dakle, sa svojih 12, 14, 16, 18 godina. Nekoga je prepoznao, nekoga je tehnologijom trenažnog rada doveo do ovoga da bi ga unovčio, naravno, hvala Bogu, i da on sad, zamislite, ode iz tog Dinama koji je vrhunski sustav u najbolji možda sustav sportske pripreme u Red Bull sustav koji ima dva kluba, to znate i sami. Hoću kazati, ne možemo si nikako priuštiti, ako hoćemo realno govoriti, da kažemo nekome da nema sustava. Sustav postoji, sustav može biti bolji, sasvim sigurno, znamo i u kojim segmentima, ali za sada Hrvatska, s obzirom na okolnosti, može se pohvaliti sjajnim radom. Kad smo kod tih okolnosti, jesu li ekonomski interes, a to ste i njih dakle, implicirali, poticaj
ili na neki način, pa ne bih rekao prepreka, ali prijetnja? Možemo to možda odmah na primjerima riješiti. U prvom planu je sportaš i oko njega se zapravo sve vrti. Treneri su decision makeri koji odlučuju što će se sa sportašem dogoditi. Međutim, tu je i ambijent. Tu je puno ljudi koji sudjeluju i koji su zainteresirani za tog sportaša. Evo primjera zdravlja. Danas su svi zainteresirani da se sportaš pojavi zdrav na borilištu, bez obzira o kojem je sportu riječ. Mama, tata, djevojka, novinari, dakle mediji, agenti, predsjednici klubova, navijači. Je li tako? I sad imamo jedan fantastičan podatak. Da se ogromna količina novca u sustavu svjetskog sporta, vrhunskog sporta, ulaže upravo u zdravlje i performanse. Dakle, kako osigurati da sportaš bude dostupan? Jer ako je ozlijeđen, njega nema, on nikome nije od koristi. Ogroman novac se ulaže u istraživanja i u njegovu zdravstvenu skrb, u prevenciju, kako bi on bio u mogućnosti doći negdje. Sad možemo ovako postaviti stvari. Da, njega se eksploatira time što se puno ulaže, pa se želi i povratno kad se već puno ulaže. Vi i ja bi jako htjeli takvu skrb u svom životu. Ja nemam ništa protiv toga da me neko jako dobro eksploatira, ako me jako dobro pritom plati, pa neka čovjek zaradi. I brine o meni. Ma, jo, postoji ovoga, ovaj Argentinac koji, jeste li vidjeli to? Ja, Argentinac koji cijelo prvenstvo komentira, ima cijelu jednu štoriju o, eto, ovoga, lopti pod tlakom, dres od 3000 eura, masažam od strane kineziologa i onda loše partije nekog od igrača, kako to već bilo kod tih latinoamerikanaca. Ali drugu stranu medalje, da pitam, kad sam već spomenuo ove interese. U interese ljudima, dakle, da sportaši budu potpuno fit i tako dalje. To su ogromni napori, to su odricanja. Mi isto tako uvijek vidimo samo te pehare, pokala ili barem onda plješćemo u tim trucima. Ali možemo li recimo govoriti o dehumanizaciji suvremenog sporta? Jer kad pogledamo što se traži od vrhunskog sportaša, to je nevjerovatno. Često se recimo Kostaliću prebacivalo da traži previše od svoje djece. Da, od pojedinačnih slučajeva u pojedinačnim individualnim sportovima gdje je ipak malo situacija drugačija i gdje su ti zahtjevi značajno drugačiji, značajno veći, pogotovo u ekstremnim sportovima kao što je jedno skijanje ili u jednoj gimnastici ili atletici. Ja koristim ovu priliku zapravo naglasiti da naš nogomet jest 50% ukupnog sporta u Republici Hrvatskoj, čak i nešto više. 75% sporta prema sudionicima, a onda tek možete misliti prema novcu koji se ulaže, pripada 5 timskih sportova, ekipnih sportova. Ostatak sporta je ono što nama najčešće i najviše donosi medalje sa olimpijskih igara, evropskih i svjetskih igara, bez obzira o kojim je kategorijama riječ. Pazite, svake godine hrvatski sportaši osvoje 200, 300, 400 medalja na velikim natjecanjima u svim kategorijama. Međutim, kad govorimo o toj dehumanizaciji, malo čas smo rekli, ako je netko dobro plaćen, ako se o njemu dobro skrbi, prije svega o njegovom zdravlju, onda je dehumanizacija jednako upitna kao dehumanizacija naših mobilnih telefona koji nas prate i sa onim accept all mi znamo šta nas čeka u budućnosti. Tako se isto ovdje može kazati za GPS. Sportaši imaju na treningu i na utakmici GPS uređaje. Mikrotehnologija koja daje ogromnu količinu podataka i možemo se zamisliti. Pa čekaj, on je praćen, znači na svakoj utakmici svaki njegov pokret se zna. Međutim, nije to sve. On je praćen 24/7 preko ringova, dakle prstenova kojima se prati san, preko pulsmetara kojima se prati njegova frekvencija srca i njegovo metaboličko i kardiovaskularno stanje. Svaki dan kad dođe vrhunski sportaš, klikne na svoju sličicu i ispriča, odgovori na nekoliko pitanja kako se on osjeća, kako je spavao. A mogao je spavati ili ne spavati iz različitih razloga, zar ne? Prema tome, iz te perspektive možemo govoriti o nekakvoj dehumanizaciji. Uh-huh. Često se spominje VAR. Da. Ajmo promatrati VAR iz konteksta sportaša,
Jel sportaš potpisuje VAR? Uglavnom potpisuje. Njemu je to poštena stvar. Što je sa samim sportom? Je li sport dehumaniziran VAR-om? Ja osobno mislim da nije. On postaje pošteniji. Onih 10% grešaka ili 3% greške mogu se na različit način interpretirati. I sad još dolazi okruženje ili ambijenta. To smo mi. Šta nama znači VAR? VAR nam tako paše kad nam paše i tako nam ne paše kad nam ne ide u prilog. Zato bih ponovio. Dehumanizacija sporta na ovakav način kako se želi zapravo prikazati možda nekada kad su ljudi ljuti ili nemaju jednako mišljenje o fenomenima u sportu, je jednaka kao dehumanizacija u našem svakodnevnom životu. Ako ona postoji, neka postoji i u sportu. U istom smo kotlu ili vrću zajedno. S ovim zadnjim zapravo bih ja nastavio to pitanje. Ja mislim da su neki sportovi ili većina sportova atraktivni, zanimljivi i gotovo bismo mogli kazati obsesija. Milioni ljudi širom svijeta, evo, maltene sve prestaje kad počne svjetsko prvenstvo u nogometu, upravo zbog nesavršenosti. Znate, kad ste vi ovaj na nogama, dosta teško je biti savršen u kretnji, u dodanju i tako dalje. Primjerice, košarkaš u zraku. On se nešto ne oslanja ovoga, mozak procesuira, mislim, nevjerojatne stvari. Pa ću kazati, sport ima inherentnu jednu crtu nesavršenosti koja, kao i naši životi, kao što smo mi, nesavršena bića, čini stvar upravo zanimljivom i, kako da velim, znate, moguće je evo da mi pobjedimo ovoga bilo kog na svijetu ili da recimo Japan pobjedi i Njemačku i Španjolsku, mada eto, niko to ne bi rekao prije. Zašto je nogomet ljudska igra? Recite mi, kad smo kod tih ljudskih mogućnosti, gdje su granice u tom suvremenom sportu ljudskih mogućnosti? Naslanjajući na ovo što... Jer govorite o ovome, poreste poluslete, tako da, gotovo kao kiborzima, kao, znate, gotovo već na pola puta prema mehaničkim bićima. Gdje su naše granice? Vezano za ovo što ste malo prije kazali, nesavršenost vodi prema konstataciji da je ljepota sporta u nepoznatome. Znanstvenici bi rekli u neobjašnjenom dijelu varijance, kao što je u svakodnevici svakog znanstvenika tako nešto prisutno, zamislite kako se to sve u jednom kompleksnom sportu kao što je nogomet manifestira. Jako je puno nepoznatog. Jednako je i sa ljudskim mogućnostima. Evo zbog čega. Kroz povijest su ljudi htjeli unaprijediti svoja svojstva. Zbog različitih razloga. Jedan od glavnijih razloga kroz povijest je bio rat. Htjeli su vidjeti kako je moguće da čovjek najekstremnije situacije ponavlja u ratu ili čuvene one priče kad majka podiže ven 2 tone teža kad dijete joj je dolje ili kad neko preskače provaliju koju je nemoguće preskočiti u običajnim uvjetima. Ljudi se pitaju, dakle, u sportu kako je to moguće ponavljati. Postoje 2 puta. Jedan put je neprihvaćeni put, doping put. Ljudi su pronašli supstance kojima mogu povremeno osigurati ponavljanje tih skoro ekstremnih postignuća. Međutim, puno je potencijalnih loših reperkusija, konzekvenci koje se mogu desiti uzimanjem dopinga. Ne mislim samo na etičke. Drugi način je puno skuplji, puno duži i puno teži. To je dugoročna, sustavna sportska priprema. To je znanje. Za tako nešto moraš odvojiti vrijeme, moraš dobro prepoznati one koji imaju šansu uspjeti, moramo ih dobro usmjeriti prema sportu i dobro tretirati i na kraju ih plasirati. Kako bi rekli, kolektor, inkubator i akcelerator su prisutni u vrhunskom sportu. Još možda jedan dodatak. Teško je i nema pravila kad se opisuju ljudske mogućnosti. Ajmo to promatrati kroz rekorde. 3 sporta. Atletika, plivanje i dizanje utega. Gdje su stvarne one metrijske, odnosno mjerne jedinice u pitanju i tu nema varanja. U atletici novi rezultati su u trčanjima, uglavnom, uprosječujem,
A stari rezultati iz prošlog stoljeća su u bacanjima, veći broj, u bacanjima i skokovima. Zanimljivo. U plivanju gotovo nema ni jednog rekorda iz prošlog stoljeća. A u dizanju utega nema ni jednog rekorda koji je stariji od 5-6 godina. I to je sad jedan fantastičan podatak kojim se bavi sportska znanost da utvrdi pa zbog čega je to tako i gdje su stvarno te mogućnosti. I reći ću možda jedno od rješenja koje već nekoliko desetljeća pada na um vrhunskim znanstvenicima i stručnjacima, a to je konekcija uma i tijela. Sve smo svjesni, znanost i struka su sve svjesni kakav utjecaj um i regulacija ima na tijelo, ali i obrnuto kako tijelo šalje reakcije umu da bi se moglo ponašati. I zaključio bih, mogućnosti ljudske će biti u najvećoj mjeri određene upravo tom vezom između uma i tijela. Oni koji budu stekli prednost u tom segmentu istraživanja i plasiranja tih informacija u neposrednu praksu, oni će u budućnosti dominirati. Idemo na dva primjera. Vaše iskustvo rada u velikim sustavima i onda ćemo oprečen vaše iskustvo rada sa vrhunskim profesionalcima. To identični su, dakle, samo je ovdje kolektiv, dakle, mnoštvo, ovdje jedan. Kako ste radili u svijetu, dakle, u perfektnim, velikim sustavima i sustavima od kojih se, koji puno očekuju. Recite, kako izgleda takav jedan pogon? Što vi prvo, dakle, kad stupate na posao, što skenirate, što vam je presudno i što to znači pripremati, recimo, jednu nogometnu momčad do najvrhunskih rezultata? Pod pretpostavkom da vam se omogući da vam rad, naravno. Da. Prije svega, govorimo o sustavu. Imao sam prilike raditi u jednom sustavu u kojima je bilo riječ o košarkaškom vrhunskom klubu i nogometnom vrhunskom klubu koji su bili dio istog sustava, istog vlasništva ili imali su istog vlasnika. Evo nekoliko pokazatelja koji će možda još bolje odgovoriti na ovo pitanje. Imao sam privilegiju u svom sustavu imati 34 različita stručnjaka. Govorimo o kondicijskim trenerima, liječnicima, fizioterapeutima, nutricionistima, psiholozima, pedagozima, različitim analitičarima, sportskim znanstvenicima. Mi smo dnevno, to je jako zanimljivo, gotovo fantastično, različitim sustavima prikupljanja informacija prikupili preko pola miliona itema pojedinih informacija koje smo nakon kolekcija trebali izmenadžirati i usmjeriti prema decision makerima, dakle prema onima koji donose odluke, a to su treneri sa svojim najbližim suradnicima, njih 5 do 10 dnevno. Dakle, to je jedan ogroman sustav koji ima znanstvenu podršku, informatičku podršku i visokotehnološku podršku koja je usmjerena samo na jedno, na dobrobit ekipe i pojedinih sportaša. Danas se dobrobit ekipe vrlo često sinergijski zapravo ne zbraja, nego se čine sinergijske vrijednosti koje su uvijek nešto više ili manje od onog što su sportaši sami. Međutim, i sadašnjost i budućnost vrhunske sportske pripreme u svijetu, u najrazvijenijim sustavima, je okrenuta personalizaciji. Dakle, govorimo ovako, kondicijska priprema u timskom sportu postaje individualna disciplina. Jedan od primjera. Dakle, svaki je taj sportaš u onih 90 minuta otprilike, to je možda plastično dobro zakazati i objasniti, prije samog treninga i 90 minuta nakon samog treninga, a trening traje 90, 120 minuta, u personaliziranom sustavu gdje različiti stručnjaci laserski ciljaju na ona svojstva, one deficite ili one probleme koje svaki sportaš ima. On dođe na posao u 9, ode s posla u 4, nakon svog sustava oporavka nakon treninga, nakon hranjenja zajedničkog, dakle ručka, i poslije još personaliziranih razgovora, analitike. Pokušao sam to što plastičnije predstaviti. Kada je riječ o pojedincima, to je poseban sustav. To je posebna privilegija. Imao sam priliku raditi sa dva vrhunska sportaša dugo godina. Ivica Olić, koji je postao paradigma sportske pripreme ne samo u Hrvatskoj,
evo i u Njemačkoj, podatak samo da ga je Bayern u ovom trenutku proglasio svojom legendom i angažirao kao svoju oficijalnu legendu sa još tri legendarna igrača. Našeg Ivicu Olića. I drugi je Mirko Filipović, Krokap. Čovjek koji zavrijeđuje svako divljanje, svaku pažnju i koji je zajedno s Ivicom, pokušat ću staviti u isti okvir. Posvećenost, ustrajnost i posebno jedna stvar koja dolazi do izražaja, a to je reakcija u nevolji. Oni su evo, uzmimo samo zdravlje kao nevolju. Nećemo govoriti o porazu. Poraz je sastavni dio. Poraz je sastavni dio pobjede. Poraz je sastavni dio života. Oni su imali teške ozljede. Možda baš i zbog toga što su na takav način pristupali svome poslu. Jedna od težih ozljeda je ozljeda prednjih križnih ligamenata koja zahtjeva 6 do 9 mjeseci rehabilitacije. I znate kako su oni to doživjeli? Oni su to doživjeli doslovno kao izazov i doslovno obojica nakon tih ozljeda su postali još bolji ili najbolji. Kada neki sportaši ili neki ljudi, obični, razmišljaju o tome da se ostave svega, oni su iskoristili prvo za dobar oporavak, jer tad imaju priliku za oporavak, za nove svoje motivacijske strukture i force i za kvalitetan rad. Svojim radom kroz tih 6 do 9 mjeseci oni su otišli korak naprijed. Kada želiš čovjeka u sportu promatrati i zaključivati o njemu, promatraj ga u nevolji, a nema veće nevolje nego ugroza zdravlja. Možete malo ilustrirati, gledateljima će sigurno biti zanimljivo. Što to znači, recimo, raditi sa Olićem? Mogu sam reći sad, Modrićem, bilo kime, evo, Guardiolom, ali vi ste radili sa Olićem. Dakle, kako se počinje, što uopće vi možete dati nekome ovoga koje je to sporta, što je razine kvalitete? Da. Danas je kategorija tog individualnog rada jako izražena. Dakle, i Olić i Mirko Filipović, ali prije svega Olić je bio u vrhunskim klubovima. Ali bio je u vrhunskim klubovima. Dakle, on je tamo imao jako dobru skrb. Da. Cjelokupnu skrb. Međutim, on je cijelo to vrijeme osjećao da treba nešto samo za sebe. I tih 16 godina koliko smo zajedno proveli, je on imao mene samo za sebe. Ja nisam bio stalno s njim, dolazio sam povremeno na njegove destinacije, mi smo bili u kontaktu, nekada je to bio svakodnevni kontakt, nekada se ne čujemo, naprosto, znate ono, pošalješ poruku ili nazoveš njemu, nije ni do čega, nakon nekog poraza, pustiš ga, on se javi i tako 16 godina. Nekakve sličice iz tog rada su vezane zapravo, osim za ove ozljede, uz primjer, bit će vam jako ilustrativan, Bayern. Njegov najbolji dio karijere. On odigra utakmicu. Nakon te utakmice ima jedan dan regeneraciju, jedan dan slobodno i tek na večer treći dan trening. Mi u tom trenutku radimo treninge u kojima odrađujemo ili izvodimo više od 800 do 1000 različitih realizacija. On je bio napadač. Taj broj realizacija koje je Ivica Olić imao te godine u 3 ili 4 dana skupljen, cijela ekipa Bayerna zapravo nije skupila u mjesec dana taj broj završnih realizacija. To je bila njegova inicijativa. Ja sam bio servis. Na njegovu inicijativu iskreirao sam sustav koji će biti primjeren, umjeren, doziran, koji ga može odvesti tamo gdje on hoće. Dakle, to je jedna onako sličica iz njegovog života što je njemu činilo razliku, jer znate da je bio cijelo vrijeme podcjenjivan u tehničkom smislu, u svakom smislu zapravo ostvario impresivnu karijeru i stvarno sam bio privilegiran da sam mogao biti servis takvom sportašu. Kolika je, spominjali ste naravno ta tri fakulteta kod nas tako dalje, koliko je mjerno svjetskim standardima hrvatska sportska pamet? Kada bi to promatrali kroz naše trenere, onda je to sam vrh. Kada tome još dodajemo 3 fakulteta, Zagreb, Split i Osijek, kad tome dodamo još institucije poput Nogometne akademije, koja je jedna iznimno kvalitetna institucija, onda možemo biti jako veliki optimisti. I kad tome još dodamo tu našu želju ili želju naših stručnjaka za usavršavanjem, za inovativnim pristupima, kreiranjem, po čemu su oni zapravo najprepoznatljiviji,
Jer ako već nemamo uvjete, nas jedino to znanje i inovacija mogu držati u konkurenciji s drugima. Neko će se našaliti i kazati da bi uopće se natjecali s nekim ravnopravno, mi moramo raditi puno više i puno pametnije. Zamislite koliko moramo biti pametni i koliko naporno moramo raditi da bi ih pobjeđivali. Jako puno. Ono što možemo u ovom trenutku kazati, hrvatska sportska pamet je dobila još jedan jak suport. Osnovan je Centar za istraživanja i razvoj vrhunske sportske pripreme. Novost u hrvatskom sportu koja je tinjala posljednjih 20 godina i evo prepoznavanjem i mudrošću i predsjednika Mateše i Siniše Krajača, glavnog tajnika i posebno jednog jako sjajnog operativca Nevena Šavore u Olimpijskom odboru, došli smo do toga da je taj centar formiran sa dvije svrhe. Okupiti sportsku pamet na jedno mjesto i s druge strane biti servis hrvatskim stručnjacima koji pripremaju najbolje hrvatske sportaše za najveća i najvažnija natjecanja. I uspjeli smo za sada, za početak, to je osnovano ove godine, uspjeli smo i u jednom i u drugom. Već su pokrenuti mnogi projekti, između ostaloga i znanstveni projekti, a uspjeli smo oformiti nešto što je smatrano gotovo nemogućom misijom. Uspjeli smo oformiti stručni trenerski savjet u kojem se nalazi krema našeg sporta. I nadam se da neću zlorabiti vrijeme ove emisije kada ih nabrojim. Dakle, a ne, samo to napravite jer kod nas se ljudi podcjenjuju. Da, pa... da. Timski sportovi, Červar, Rudić, Dalić, Spahija, svi su pristali. Iz atletike užem ili širem smislu nam dolazi Mladen Katalinić, izbornik, Joško Vlašić, Miljenko Rak, pazite sad, Nikola Bralić, Toni Tomas, tekvando, Jozo Jakelić, Lucijan Krce, Ante Kostelić, za kraj sam ga ostavio. Dakle, oni su bez jedne riječi, bez ikakvih razmišljanja pristali, što je mnogima bila nemoguća misija, biti dijelom jedne tako dobre priče. Nisu pitali ništa za sebe, nego su odlučili pomoći drugima svojim znanjem. Vrijeme će pokazati na kakav način će ta pomoć s vremenom biti izražena, ali evo, možemo s optimizmom govoriti, jer se pokazuje nešto što smo vidjeli večeras, što je paradigma hrvatskog vrhunskog sporta, a to je zajedništvo. To zajedništvo koje su oni pokazali, pazite, zamislite koliko je to medalja. Ja ne znam da li bi mogli zbrojati sve medalje i koliko bi nam trebalo da izbrojimo sve medalje koje su oni ostvarili, koje su oni osvojili sa svojim sportašima, a stavili su se u funkciju zbog zajedništva. Zar nije dobro začuti? I tekako, zato sam rekao samo poimence, nastavite jer vrijedno je uvijek pohvaliti ljude. A kako ne bismo pričali samo o profesionalnom sportu. Dapače, to ćemo i problematizirati, jer sport, dobro, mogli bi se sa pokojnim Mandićem žaliti, oni govore šport škodi. Ali mi smo svi zainteresirani danas za sport. Sport se reklamira, propagira i tako dalje, tako dalje. Ne samo u onom smislu zdrav duhu, zdravu tijelu, nego jasno je da tu postoji stanovite zarade proizvođača sportske opreme i koje čega. Smanjenje troškova napokon na liječenje, ali apart od svega toga, postoji naprosto naš interes da budemo zdravi. Koliko je nakon ove, to je najjednostavnije, evo, prema vašim parametrima, kakvo je stanje u Hrvatskoj nakon ove pandemije? Koliko smo mi zdrav narod? Naravno, ovo bi sad mogli se svi tumačiti koliko smo zdrav narod, ali u tom smislu ne pitam, pitam u ovom bazu. Želim samo vjerovati da smo od ove pandemije nešto profitirali, da smo izvukli dobrobiti. Mislim da smo na dobrom putu, da pametni ljudi kojih ima jako puno u hrvatskom zdravstvu, mi imamo vrhunske liječnike, bolničke liječnike, specijaliste koji spašavaju živote. Hvala Bogu da se nalazimo i u vremenu kada je i farmaceutska industrija toliko napredovala u svom izričaju i koja nudi toliko puno rješenja. Međutim, nismo možda do kraja svjesni ili nismo možda toliko naglasili tijekom ove pandemije onu pravu, istinsku, dugoročnu pandemiju. A to je pandemija kroničnih nezaraznih bolesti. Ona traje jako dugo. Nažalost, trajaće
još jako dugo. I to je nešto što samo brojka govori sama za sebe. Pazite, 3 od 4 čovjeka koji umru u svijetu, umru od kroničnih nezaraznih bolesti. Najviše od kardiovaskularnih, rak, dijabetes, kronične respiratorne bolesti, pa onda slijede naravno i ovi autoimuni problemi i depresija. Šta je posebno kod kroničnih nezaraznih bolesti? Što najveći broj kroničnih nezaraznih bolesti zapravo nastaje zbog lošeg životnog stila. I šta se ovdje sad postavlja? Postavlja se jedna nova paradigma u svijetu zdravstva, prepoznata je od Svjetske zdravstvene organizacije i od najvećih klinika i najbogatijih svjetskih sustava. A to je da je životni stil uzrok i istovremeno, pazite, životni stil je rješenje. Što znači? Ako netko se odluči ne samo prevenirati, nego i liječiti svoje kronične nezarazne bolesti, može se odlučiti na sljedeće, pojednostavljeno. Dobro se hraniti, dobro se kretati, dobro se nositi sa stresom, znači dobro misliti, dobro spavati i nešto što nas sve veseli, dobro se družiti. Jer se pokazalo da je dobro druženje, društveni život, socijalni život nevjerojatno povezan sa zdravljem, u najpozitivnijem smislu. Tu se još nalaze naravno ovisnosti, a sve je to dio jednog novog pravca, najpropulzivnijeg pravca u medicini, u suvremenoj medicini, a to je medicina životnog stila. Po svojoj definiciji pojednostavit ću. Prevencija i liječenje kroničnih nezaraznih bolesti intervencijama u životnom stilu. Dakle, šta je uvjet za to? Promjene u životnom stilu. Da, dakle, čovjek treba početi pušiti, pijeti. Mislim, ako smo kod društvenosti. Da, to je malo u paradoksu, slažem se. Moram nastaviti sa onim Mandićem sportskom, jer to će biti tema i sljedećeg pitanja. U kojem smislu onda vrhunski sport uopće može koristiti, recimo, u poboljšanju eto našeg zdravlja i trebamo li mi uopće u njemu tražiti uzor ili je ona sportska aktivnost kojom bi se čovjek trebao baviti sasvim nešto drugo? Da. Možda bih osvrnuo se samo na jedno pitanje koje mi postavljaju na različitim poslijediplomskim studijima, posebno medicinari. Je li vrhunski sport zdrav? I da ih malo zaintrigiram, odgovaram sa neobičnim načinom. Vrhunski sport je najzdraviji. Evo zašto? Kad je netko podvrgnut velikim opterećenjima, to su opterećenja, navešću samo neka, u kojim se produciraju takve sile, takve frekvencije srca, takvi metabolički zahtjevi, odnosno takve metaboličke reakcije, takve mentalne reakcije koje običan čovjek da može uopće izvesti takvu aktivnost ne bi preživio. Malo slikovito to, oprostit ćete mi, malo slikovito to objašnjavam. I onda se postavlja pitanje, je li vrhunski sport zdrav? Pa on je najzdraviji. Ako netko može to izdržati, zamislite kako perfektno on mora biti zdrav da bi to sve podnio. I to samo govori kakav savršen mehanizam je nama podaren. Ali nakon tih godina takovog stresnog vježba, evo recimo, ovo gospoda, mislim da bi... To je posebno stresno. Epa. Sada ovako, zamislite, ja ću kontra argumentom ili kontra pitanjem postaviti ovaj razgovor. Taj čovjek koji je bio vrhunski sportaš, prema svim istraživanjima ima veće doživljenje nego običan čovjek. Dakle, vrhunski sportaši imaju veće doživljenje. Onda ćete mi vi pitati vjerojatno, pa da vam num, a kakav je morbiditet? Dakle, kakva je kvaliteta njegovog života? I onda opet idemo sa kontratezom. Pa ja bih rekao ovako, ta je kvaliteta života značajno veća nego, i ispričat ću se unaprijed, navodeći neka zanimanja. Medicinska sestra, neobično važno zanimanje. Toliko stresno i toliko naporno. Službenik u banci, na šalteru, toliko odgovorno zanimanje, a toliko naporno. Ta dva zanimanja, a mogu ih nabrojati još puno, nude zbog sedentarnosti svoje i zbog stresnosti svoje puno više negativnih efekata na doživljenje i na morbiditet nego kod vrhunskog sportaža. Samo
što je svaki morbiditet, svaki problem, svaka ozljeda vrhunskog sportaša naprosto vidljiva. Svima nama vidljiva. I poslije u životu sretnemo vrhunskog sportaša, ima problem sa kukom, ima problem sa koljenom. Ali ima manje onih problema koje sam spomenuo, a to su kronične nezarazne bolesti. Ako ne započne potpuno drugačiji život, onaj nesportski život, koji se dešava određenom broju vrhunskih sportaša, jer u trenutku kad prekidaju karijeru, odu u pravcu u kojem njihov mindset ne može izdržati tu promjenu. Kakav je onda idealan izbor, ne mislim sad na koji sport, nego idealan izbor, dakle, sportske aktivnosti za, ili ako hoćete, kakav je zdrav sport za običnog čovjeka? Primjeren i umjeren, kakav diplomatski odgovor. To bi značilo, sadržaj sportske aktivnosti treba birati prema onome kakav čovjek trenutno jest, u kakvom stanju jest. Kada odabere tu aktivnost, tada, zajedno sa stručnjakom, ne nužno svaki dan, stručnjaci su kineziolozi s kojim se može iskonzultirati, koji ga može na vrlo jednostavan način, čak u jednim konzultacijama, usmjeriti koji sport da izabere i kako da ga provodi. Međutim, tu postoji jedna opasnost. Evo jedna velika opasnost i za ozljede i, nažalost, za iznenadne smrti su takozvani rekreativni sportovi, intermittent sportovi, dakle, kao što su tenis, kao što je hakl, nogomet, košarka, gdje se dešava jako puno loših ishoda. Ispazite sad ovo. Mindset ostaje jednak. Da, da. On ostaje sportski. I on se ne mijenja nikada kod sportaša. Vi ste bili sportaš i nikad vam se on neće promijeniti. Ne bi čovjek vjerovao. Nikad vam se neće to promijeniti. Kad izađete negdje, ako izađete, ili netko, neki vaš prijatelj izađe na hakl ili na tenis, mindset pamti ono što je stjecao godinama. A tijelo to naprosto ne može podnijeti. Tada nastupaju problemi. Upravo zbog toga, stručnjaci, kao što vrhunski sportaši traže stručnjake i okupljaju ih oko sebe, imaju ih individualno desetak različitih stručnjaka, tako bi i običan čovjek trebao se obratiti stručnjacima, makar za konzultacije, koji su učili škole zbog toga, koji su u tome efikasni, koji to dobro rade i time se smanjuje mogućnost negativnih ishoda. I ja bih rekao i tragičnih ishoda ponekad. Kakav mi imamo danas sustav vrijednosti u sportu? To je, ja bih to povezao ovako sa ovim što se događa trenutno u Kataru i našoj reprezentaciji. Taj naš mindset koji je u sportu, koji je vezan za vrhunska sportska ostvarenja, je sjajan i on oduševljava sve koji to prate. Vidimo to zajedništvo. Vidimo njihovu posvećenost. Sad znamo ili već dugo znamo o njihovoj sustavnosti, o njihovom znanju, stručnjaka koji to rade. Ali pazite, kako da sad to što gledamo, kako to prenijeti u sport za opću dobrobit? Kako to prenijeti u sport za zdravlje? To je u Hrvatskoj nešto veći problem i s time se trebamo čim prije uhvatiti u koštac. Takve dobre primjere, primjere dobre prakse imamo u Novom Zelandu, u skandinavskim zemljama, u Španjolskoj jednoj značajnoj mjeri, u Kanadi u novije vrijeme, gdje su uspjeli intervencijama, ali prije svega državnim intervencijama i opet zajedništvom svih stakeholdera, svih aktera, su uspjeli transferirati taj mindset sportski koji se tiče vrhunskih ostvarenja u svakodnevni život običnih ljudi. Kada u tome uspijemo, ja mislim da ćemo tada u najvećoj mjeri moći govoriti o pravom sustavu vrijednosti u sportu. Šta vi kažete na naš ovaj zakon o sportu? Osvježenje. Da? Zašto? Iz više razloga. Sam sadržaj je, kao i svaki zakon, rezultat jednog dobrog, kvalitetnog kompromisa u kojem su različiti akteri tražili svoje mjesto pod suncem i tražili svoje interese ili zadovoljenje svojih interesa. A na kraju se zakon u jednoj dobroj formi pretvorio u materijal, u akt koji će koristiti, koji ima puno unapređenja, posebno u statusu sportaša i trenera,
i u još nekim segmentima koji unapređuju sustav rada, koji stvaraju pretpostavke da se poboljšaju uvjeti. Međutim, reći ću ovo, što nije isto čest slučaj u Hrvatskoj. Nevjerojatno je postignuto zajedništvo. Ono što je uspio Dragan Primorac 2006. to je Nikolina Brnjac sada uspjela u ovom slučaju. Pazite, okupila je 3 kineziološka fakulteta, nije nam na čas prvi puta je neko u tome uspio. Znate kako je to u akademskoj zajednici. Zatim je okupila 5 razred najvećih saveza. Onda je kineziološke fakultete i saveze stavila zajedno i još puno drugih aktera. Na jedan mudar način, promovirajući ne političku odluku, nego zajedništvo. Zajedništvo je donijelo jedan prilično kvalitetan zakon koji ima mogućnosti i potrebe za nadogradnju s vremenom, ali koji može poslužiti jako dobra osnova za daljnji razvoj hrvatskog sporta. I ostalo nam je vremena da vas pitam, eto, imamo i nogometno igralište, kakav je vaš dojam kad gledate prvenstvo u Kataru? Jel tu naprosto prevaguje novac na uštrb sporta ili ste ipak zadovoljni? Jako sam zadovoljan. Možda zbog toga što mi je to struka. Jako sam zadovoljan da je netko koji je imao novce i mogao utrošiti na razne druge načine, taj Katar je utrošio na ovaj način. Taj Katar ima najveće svjetske centre sportske znanosti. Ljudi to obično ne znaju. Tamo ljudi odlaze učiti, imaju sjajne uvjete i troše, ja bih rekao novac, sjećate se priče s početka, da. Troše novac u korist sporta. Imamo još jednu stvar, vrlo bitnu, da je ovo svjetsko prvenstvo vrlo moguće najkvalitetnije do sada upravo zato što se dešava u jednom posebnom vremenu, nakon 15 ili 20 utakmica u sezoni, a ne nakon 60, 50 ili 70 utakmica. I još bih nešto rekao, ako mi dopustite. A vraćajući se na onaj sustav vrijednosti. Ovdje smo mogli večeras vidjeti i uživati u jednom zajedništvu. U jednim hrabrim potezima Zlatka Dalića izbacio je senatore da mu penale pucaju mladi, manje više. Vjerovao je u to zajedništvo. To zajedništvo u Hrvatskoj može otići korak naprijed. Možda djelovati idealistički, utopijski. Ali to zajedništvo koje oni prezentiraju, poruku koju oni šalju u eter, i ne samo oni, nego i drugi naši sportaši, može poslužiti kao model ponašanja. Neću ići toliko daleko i spominjati Imagine od Lennona, ali bih rekao ovako, uzet ću si toliko slobode, sanjam o tome da temeljem ovog iskustva i ovog što oni pokazuju na prvom sljedećem formiranju sabora, izađu svi van, uhvate se za ruke i naprave nešto, pazite sad ovo, ono što se zadnje radi prije izlaska, a imao sam priliku svjedočiti tome, prije izlaska na utakmicu. Svi se zagrle, naprave lanac i kapetan kaže, iznad svih, Hrvatska, možete li zamisliti, ako ne pretjerujem. Ne. Može, ja želim to misliti i želim o tome sanjati. Mislim da ćemo to gledati samo i dalje na borilištima. Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepo na vašem vremenu. Hvala na dolasku i do neke druge zgode. Pozdrav vas. Dragi gledatelji, gledajte nas i sljedećeg utorka. Do tada svi skupa se i uživamo i živcirajmo uz naše jer toliko penala koliko smo se gledali uz našu repku na svim nogometnim prvenstvima kojima nastupa. Mislim da niste gledali nigdje drugdje u toj koncentraciji. Hvala lijepo i doviđenja do sljedećeg utorka.